Duži niz godina patim za ljepotom. Ne znam zbog čega. Kada se pogledam u gledalo, nekada vidim sebe da sam lijepa, nekada da sam ružna i tako dalje. I na kraju krajeva... Nemam više volje kada znam da mi nije Allah dao ono što volim i toliko ljudi to ima i tako dalje. Znači imamo jednu osobu koja apsolutno neisp neispravno postupa i neispravno pristupa pitanju ljepoti. Znači jednostavno živimo mi danas u vremenu interneta, filmova, serija gdje se mnogo, mnogo pažnije posvećuje fizičkoj ljepoti ljudi. Vjernik insan treba da zna nekoliko stvari. Prva stvar, Allah je apsolutno mudar. El Hakim zna zašto je nekome dao više ljepote, nekome manje. To je jedna stvar. Druga stvar, bez obzira koliko insan bio lijep, ljepota je prolazna. Bolje je čovjeku da ima suprugu koja je manje lijepa, ali vjernica, čestita, moralna, bogobojazna, nego da bude lijepa, najljepša na zemlji, niti klanja, psuje, drogira se, varaga. Šta će od te ljepoti? Šta će od te ljepoti? Pa znači uzvišeni Allah je apsolutno pravedan, apsolutno mudar. S druge strane, pravi vrijednosti insana jeste njegov moral i njegova vjera. Pravi vrijednost insana jeste njegova vjera i njegov moral. Ako ove stvari ti tri svatimo, znači tada e, ljepotu koju imamo, to će biti za nas znači e, ajde kažemo dovoljno i apsolutno zadovoljni sa Allahovim kaderom i Allahovom odredbom. Allah dž.š. on nas stvorio. Koliko je drugih ljudi koji su možda u datom momentu te osobe koje ovo pitanje, koji su kada je pitanje fizička ljepota stotine puta manje lijepi od nje i zadovoljni su, žive normalnim životom, uspješni u životu, imaju porodcu, imaju djecu, imaju suprugu, ljudi ih voli. Ne mora da znači ako neko bude lijep fizički da će ga ljudi voljeti. S druge strane, ne mora znači ako insan nema ljepotu da ljudi neće voljeti. Ljudi vole iskrene, dobre, moralne, nasmijane, mu'mine, vjernike. Pa insan ne smije da padne u takvu depresiju i takvo razmišljanje da nije zadovoljan Allahovim kaderom šta mu je dao od ljepote. S druge strane, vjerujem, bez obzira koliko je blagodati koji insan druge uživa oči i e, jezik i tijelo i srce i mir i islam i Sve to mi zaboravimo, samo, samo gledamo koliko smo fizički lijepi, pa je takav način neispravan, apsolutno liječiti se na način razmišljanja o drugim blagodatima koje imamo, svatanje kadera, svatanje sudbine, vjerovanje u Allaha, vjerovanje Allahu. Najveća vrijednost je ima, najveća vrijednost je islam, najveća vrijednost je naš moral. Ako to shvatimo, nećemo se uopće osvrtati na fizičku vajštinu i naš fizički izgled.